sam da se sjete. Dalete, dalete. I samo ljubav da se. Pa najljepša, uživajte večeras. Hvala puno. Trinaest ambicioznih i prekrasnih djevojaka natiče se za prestižnu titulu Miss Universe Hrvatske. Pozdravite i upoznajte ovogodišnje finalistice. Gabriela Balek Split. Monika Bogdanić Zagreb. Marija Delić Rijeka. Veronika Đerek, Ivanić-Grad. Mara Buks, Poreć. Iris Kralj, Varaždin. Paudija Krezić, Sesvete. Andreja Mandarić, Split. Emanuela Mažar, Samobor. Magdalena Milošević, Metković. Arijana Podgajski, Krapina. Kamer Vulić, Split. Antonela Zvonković, Karlovac. A vaš voditelj večeras je Davor Garić. Ja ne znam da li ste vi uzbuđeni kao ja, ali ja sam ekstremno uzbuđen. Molim vas, jedan veliki pljesak za ovih 13 dama ovdje večeras. Dame i gospodo, dobrodošli na izbor Miss Universe Hrvatske za 2022. iz ove legendarne smaragdne dvorane hotela Esplanade ovdje u Zagrebu. Ja vam veliki pljesak za našeg domaćina, molim vas. Da, vrijeme je da se bacimo na posao i saznamo koja će to dama večeras ponijeti titulu Miss Universe Hrvatske. Na samom početku jedno veliko hvala Žaku što nas je ovako romantično i prekrasno uveo u ovu prekrasnu proljetnu večer ljepote, a mi vam naravno šaljemo samo pozitivu i dobro raspoloženje koje vlada kod naših finalistica. Odavdje koliko mogu škicnuti i te kako su dobro raspoložene. Naravno da pozdravljamo sve vas ovdje u dvorani, ali i sve naše gledatelje koji nas prate putem YouTube kanala Jutarnjeg lista. Ostanite s nama u nastavku s obzirom na to da ćemo se itekako dobro zabaviti. Molit ću jedan veliki pjesak za ovih 13 ljepotica. Prije nego što nastavimo dalje, samo spomenimo kako u ovom prvom izlazu djevojke su nosile najnoviju kolekciju Bariba koktel haljina i cipele Baldinini. Jučer tijekom dana cijenjeni stručni ocjenjivački sud imao je priliku razgovarati sa svih naših 13 finalistica i donijeti svoje prve bodove koje ćemo pridodati večerašnjim bodovima, te tako dobiti top 5 djevojaka, onda naravno i pobjednicu koja će se okruniti titulom Miss Universe Hrvatske. U našem ocjenjivačkom sudu sjede ljudi koji su iz različitih profesija, ali ono što im je zajedničko, svakog dana donose itekako važne odluke, a jedna
takva će biti i večeras, pa je vrijeme da saznamo i tko su ljudi iz našeg stručnog ocjenjivačkog suda. Prvi i osnovni glavni, naravno, je, a molit ću da ga pozdravite velikim pljeskom, to je vlasnik licencije izbora Miss Universe Hrvatske, to je gospodin Vladimir Kraljević. S nama je gospodin Jimmy Baldinini, italijanski dizajner. Dobro večer, buonasera. Zatim dr. Krešimir Gabrić, klinika Svjetlost. S nama je gospodin Rino Pavlov, direktor Nova Rentakara. Dobro nam došli. Dame su nam u manjem broju, ali itekako važne, pa i pozdravite gromoglasnim pljeskom. To je doktorica Vivian Jurković, vlasnica Vivian's Aesthetic. Filip Dodić, direktor i vlasnik Zlatarne Dodić. Dobro večer. Amal Mali, Međunarodni ured Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, Erasmus koordinator. Dobro nam došli. I s nama je dr. Duje Ostojić, estetski kirurg. Dobro večer. Dragi naši ljudi, gosti, publiko u studiju ovdje u Esplanadi, ali naravno i svi vi ispred malih ekrana, ostanite u nastavku s nama s obzirom da ćemo večeras zaista izabrati najljepšu Hrvaticu koja će nas predstavljati na svjetskom izboru. A kako pripreme za jedan ovakav izbor budu itekako dugotrajne, naporne i iscrpljujuće, ali djevojke se itekako dobro zabavljaju, malo ćemo baciti oko na njihove pripreme. Vodimo vas u patiju gdje su djevojke imale snimanje u hotelu Ambasador, a sve je kamerom zabilježio Dorijan Gašparović.
dobrodošli natrag u smaragdnu dvoranu hotela Esplanade, a u nastavku nam slijedi dio koji nekako najviše volimo vidjeti s obzirom da nam naslučuje dolazak ljeta, visoke temperature, kupanje, uživanje, ljetovanje i slične stvari. Ovim putem ću odmah pozvati naš stručni ocjenjivački sud da pripreme svoje olovke s obzirom na to da nam slijedi prvi ocjenjivački izlaz naših ljepotica. Djevojke će nositi kupače kostime Pletix, dizajnirane i izrađene u Hrvatskoj i cipele Baldinini. Maestor glazba, djevojke, pozornica je vaša. Dame i gospodo, molit ću da velikim pjeskom pozdravite kandidatkinju pod rednim brojem večeras, a to je Gabriela Balek. Pod rednim brojem 2 večeras je Monika Bogdanić. Danas će žiri imati pune ruke posla večeras. Hvala ti, Monika. Pod rednim brojem 3 stiže nam Marija Delić. Pozdravite Mariju pljeskom. Hvala Mariji. Pod rednim brojem 4 večeras je Veronika Đerek. Veronika, izvoli. A nakon Veronike vrijeme je za redni broj 5, tu se krije Lara Fuchs. Lara, izvoli. Iris Kralj, sljedeća je natjecateljica, pa je slobodno dajte vam veliki pljesak. Iris je pod rednim brojem 6. Hvala Iris. Molit ću da pozdravite i Klaudiju Krezić. Klaudija, izvoli. Da, dok naš stručni ocjenjivački sud daje svoje ocjene za Klaudiju, pozdravimo Andreju Mandarić. Andreja je večeras pod rednim brojem 8. Emanuela Mažar, naša je sljedeća kandidatkinja koja stiže, a Emanuela je pod rednim brojem 9. Hvala Emanueli. Molit ću da pozdravite i Magdalenu Milošević. Magdalena je pod rednim brojem 10. Hvala Magdaleni, a vrijeme za broj 11. Tu se krije Arijana Podgajski. Redni broj 11, Arijana Podgajski, hvala ti mnogo. Molit ću da pozdravite i Carmen Vulić. Carmen, izvoli. Hvala ti, Carmen. A posljednja u ovom nizu ljepotica je Antonela Zvonković. Antonela, pozornica je tvoja. Antonela je pod sretnim brojem 13. Dame i gospodo, dajte veliki pljesak za svih 13 ljepotica koje se natječu za titulu Miss Universe Hrvatske za 2022. godinu, a samo jedna od ovih dama će ponijeti tu prestižnu titulu. Hvala našim djevojkama, a ono što nam slijedi je ocjenjivanje u večernjim haljinama.
Da slijedi nam predstavljanje u večernjim haljinama, dat ćemo malo vremena našim kandidatkinjama da se urede, dotjeraju, potpuno promjene styling i to sve naravno uz pomoć našeg beauty tima, a naravno da vas nećemo ovdje ostaviti da čamite čekajući, nego ćemo vas itekako nagraditi sa još jednom glazbenom poslasticom. Kad smo pripremili jedan ovaj stalak glazbeni sa mikrofonom, to znači da nam dolazi jedan pjevač, no ne bilo kakav. On je čovjek koji osvaja glasom prvenstveno, ali mnoge će se dame, pogotovo ove misice, ja mislim, složiti da osvaja i stasom i šarmom. Samo vas moram odmah na početku malo razočarati i reći da se čovjek zaručio, a prije nego što smo počeli sa programom mi je priznao da je čak i kleknuo kada je to činio. Pa nije li to divno, dame? Jel da? Molit ću jedan veliki pjesme za Filipa Rudana. Searching for all this time, and I can see it in your eyes. They look straight through mine just by saying my name. Many times, yeah, he's not the one. The one. You deserve someone better. Come on, say your prayers, girl. I'ma show you how it's done. And every time it gets better, our bodies meant so well together. Be mine forever and ever and ever. Cause I can see it in your eyes. When you say you wanna be mine, by calling his name. Nas je Filip Rudan raznježio, a mi ćemo u nastavku ostati u romantičnom, elegantnom, glamuroznom izdanju. Nakon što smo djevojke vidjeli u ekskluzivnim i tekako atraktivnim kupačim kostimima, vrijeme je da vam pokažemo njihovu drugu stranu. Kao što znate, mi na izboru Miss Universe Hrvatske, ali i svijeta, ne tražimo samo ljepotu, ne tražimo samo eleganciju, nego i ono nešto, a što još to saznat ćete nešto kasnije.
U nastavku ćemo se fokusirati na elegantne, glamurozne haljine. Djevojke će pozornicom prošetati u glamuroznim haljinama Bariba i pokazati svu raskoš svoje ljepote koju su šminkom naglasili vizažisti učilišta Profocus i Aura, te stilisti frizerskog studija In u suradnji s Schwarzkopf Professional. Započnimo sa drugim krugom ocjenjivanja, samo da provjerim da li je žiri spreman. Gospodine Kraljević, sve je pod kontrolom. Ok, onda maestro glazba, djevojke, izvolite. Dame i gospodo, molit ću da velikim pjeskom pozdravite kandidatkinju pod rednim brojem 1, a to je Gabriela Balek. Monika Bogdanić, kandidatkinja je pod rednim brojem 2. Izvolite. Hvala ti, Monika. Pozdravimo i Mariju Delić. Marija, izvolite. Marija je večeras pod rednim brojem 3. U glamuroznoj Bariba haljini stiže nam i Veronika Đerek. Molim vas, pozdravite pjesmom. Veronika je pod rednim brojem 4. A stiže nam i Lara Fuchs. Pozdravimo Laru, veliki pjesmu. Lara, izvolite. Stiže nam i Iris Kralj. Iris je večeras pod rednim brojem 6. Hvala ti, Iris. Vidim da stručni žiri i tekako pomno prati naše djevojke, to je fantastično. A veliki pozdrav i za Klaudiju Krezić. Klaudija, izvolim. Klaudija je pod rednim brojem 7. Hvala ti, Klaudija. Molit ću da pozdravimo pljeskom i Andreju Mandarić. Andreja, pozornica je tvoja. Hvala ti, Andreja. Pozdravimo i Emanuelu Mažar. Emanuela. Emanuela je večeras pod rednim brojem 9. Hvala ti, Emanuela. Pozdravimo i Magdalenu Milošević. Magdalena je večeras pod rednim brojem 10, a koja ocjena našeg stručnog suda će tu pasti, ostaje nam za vidjeti, hvala ti mnogo. Veliki pozdrav i za Arijanu Podgajski. Arijana. Naše ljepotice tako nasmiješene i uživaju. Hvala ti, Arijana. Molit ću da pozdravite i Carmen Vulić. Carmen je pod rednim brojem 12. Hvala ti, Carmen. I za kraj nam stiže Antonela Zvonković. Antonela, izvolite.
Nisu li divne? Molim vas, jedan veliki pljesak za svih 13 ljepotica u prekrasnim bariba glamuroznim haljinama. I jedno veliko hvala našem beauty timu koji su samo naglasili i onako već prekrasnu vanjštinu ovih dama. Hvala vam mnogo. Dame i gospodo, da vas ovako čujem sad iz prve ruke, da li imamo nekih navijača ovdje? Imamo. Ivana, ti ne smiješ za nikog navijati, ok? Jedan veliki pljesak, znam da nije u scenariju, ali molim vas, jedan veliki pljesak za ovaj tu prvi red meni slijeva, to su sve dosadašnje misice, djevojke, izgledate divno. Hvala vam što ste došle. Nećemo sada nabrajati koliko je prošlo od titula pojedinih dama ovdje, ali ono što smijemo nabrojati je 1, 2, 3, 4, 5, tako sve do 20. A 20 godina točno je prošlo od kada je Jacques Houdek izbacio svoj prvi video spot i sve nas zaludio svojim glasom, neki bi rekli stasom, ali u svakom slučaju hitova je bilo na pretek. Ovo je pjesma koju ćemo čuti u nastavku, čini mi se prva. Kako ona zvuči, saznat ćemo u nastavku. Jedan veliki pjesak za Jacquesa Houdeka. Da, vraćamo se u 2002. godinu. Ne znam kak je ova pjesma stara 20 godina kad ja imam tek 27. Mi je slabo išla matematika. Bože, suširi, tako suširi. Sobom idem do kraja kad te pobedam.
A naše djevojke su itekako uživale na pripremama za večerašnji izbor. Pripreme znaju biti iscrpljujuće, duge, naporne, uvježbava se mnogo koreografije, mnogo je snimanja, ali i uživanja, kao što smo rekli. Nisu boravile samo u glavnom gradu, ne samo na moru, nego su obišle dobar dio Hrvatske. Posjetile su i prekrasno Zagorje i poznato izletište Vuglec Breg, da bi nakon toga nastavile svoje krstarenje Hrvatskom, gdje su se pripremale i uživale. A mi ćemo u nastavku kroz jednu razglednicu saznati kako je to izgledalo na kontinentu. Vidjeli smo 13 finalistica, na uskoro će se taj broj ne prepoloviti, nego još manje od toga, s obzirom na to da je naš stručni ocjenjivački sud dao svoje ocjene i uskoro ćemo proglasiti top 5, 5 djevojaka koje nastavljaju večerašnje krstarenje prema titule Miss Universe Hrvatske, a dok mi pomno zbrajamo sve te glasove, odnosno naši ljudi tamo u backstage-u, mi ćemo se malo zabaviti uz glazbu. Molit ću da velikim pljeskom još jedan put večeras pozdravimo i Filipa Rudana. Uživajte! Dance floor as the music dies. Something
something in your eyes calls to mind a silver screen. All it said goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend and waste a chance that I've been given. And I'm never gonna dance again the way I dance with you. Comfort in the truth. Pain is all you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend. No waste a chance that I've been given. And I'm never gonna dance again. Romantični Filip, ali obećao mi je da će na nadolazećem albumu koji priprema, a objavit će uskoro, biti bržih, žešćih stvari, tako da od ovog mladog potencijalnog romantičara možemo svašta očekivati. A naše dame ljepotice koje su već predstavljale Hrvatsku na svjetskom izboru Miss Universe već smo upoznali, a dama koja još uvijek nosi titulu Miss Universe Hrvatske, aktualne
tek će nam kročiti na ovu pozornicu. Molit ću da vas odmah moram upozoriti jednu stvar unaprijed. Znači, dama koja će doći i ja smo apsolutno identične visine, samo ona ima 10 cm pete i krunu. Molit ću da velikim pjeskom pozdravite Oru Antoniju Ivanišević. Ok, kadrirajte do ovdje, molim vas. Okay. Ora, znam da svi kod tebe prvo primijete tvoju visinu. Apsolutno ne. Apsolutno, zašto bi? No, ono što možda ljudi ne znaju, da si uspješna sportašica, da si akademski obrazovana osoba, da radiš, da si zaljubljena, da pišeš pjesme. Gdje ide taj niz? Pa ne znam, ima toga još sigurno 100 strana. Jedan veliki pljesak, molim vas, za ovu damu sa bezbroj talenata. Ora, ono sve što naše kandidatkinje večeras prolaze, ti si već prošla i sad ti to, a to je bilo kao mači kaša za tebe, ili se sjećaš nekih traumatičnih stvari u backstage-u? Kako je to izgledalo? Pa, ovaj izbor je možda bio 10 puta gori nego svjetski izbor. Onako, do svjetskog izbora se navikneš, već tamo nisi u centru pozornosti, imaš 70-80 cura, ovdje onako 15 cura, ovako strašna publika, svjetla nešto, ono prvi put si tu. Tako... A tamo ono svjetski izbor, ono gigantska pozornica, to ništa? Pa od svjetla nikog ne vidiš. Odličan recept. Kako je bilo na svjetskom izboru? Jesi li imala neka očekivanja? Hoću ući u top 10, samo se dobro zabaviti. Kakav ti je bio plan i program? Pa ja sam htjela prvo izgubiti tremu do svjetskog izbora. Mislila sam se, dobro, ajde. Prvo, tamo ćeš vidjeti kako sam bila u poliklinici svjetlost. Tamo sam i operirala vid napokon i napokon sam mogla vidjeti. I onda sam se još više prepala, sam onda mogla vidjeti lica koja su me gledala. I onda sam morala vježbati to, vježbati naravno i pričanje i hodanje i sve. Nekako me jako iznenadilo taj odnos koji smo imali mi između sebe, cura, i malo nas je udaljila korona i karantena, ali baš smo se povezali nekako, imali smo full topal osjećaj, bilo nam je stvarno super. Koliko ti je titula Miss Universe Hrvatske promijenila život, a znam da je? Pa jako mi je promijenila život, utjecala je prvo na moju svakodnevnu obavezu, na vrijeme koje sam morala potrošiti, osim na učenje, na ne znam, nekakve hobije, morala sam i ovo staviti sa strane. Ne znam, imam dosta lijepih uspomena, stvarno poznala sam jako puno utjecajnih ljudi koji će mi sigurno pomoći u životu, pogotovo u smjeru kojem ja želim ići. Evo, završila sam i 3. godinu fakulteta, ubrzo idem i na putu za ZŠM, tako da stvarno samo najbolje. Koji su planovi za blisku budućnost? Pa evo, već sam sad se zaposlila 1. godinu u hotelu Sheraton u Dubrovniku i tamo nastavljam raditi, ako Bog da, i do godine, i završiti fakultet i krenuti u neke nove smjerove. Ok, ako neko želi u Dubrovniku odmoriti ovo ljeto, samo se javite Ori, ok? Pa ćeš nas staviti na guest listu. Naravno, da. Apsolutno. Jedan veliki pljesak, molim vas, za Oru Antoniju Ivanišević. S obzirom na to da tebi sve ide tako dobro, sad ćeš mi pomoći u sljedećoj najavi, možem? Može, ne. Tamo u onu kameru, tamo gdje ti ono svjetlo, pa tamo negdje, otprilike ti je kamera, ne vidim nija. Tamo najavi našim gledateljima što nam slijedi, a slijedi nam razglednica Zopati, ali malo to onako na džinđaj da bude raskošno. Šta ćemo se vidjeti? Ajde. Pa vidjet ćete cure koje su sigurno bile nervozne, ali su se jako dobro zabavile. Pa pogledajmo.
Klinika Svjetlost jedina je klinika u regiji koju biraju i svjetske zvijezde. Armanda Sante, Ivana Trump, Tim Roth i Franco Nero samo su neke od njih koje su prepoznale našu kvalitetu, znanje i stručnost. Vaše oči zaslužuju samo najbolje. Klinika Svjetlost, najbolji izbor za vaše oči. Najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno, mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih u svakom trenutku tražiti maksimum, jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Kada dođete na Kvarner, priuštite si iskustvo koje ćete pamtiti. Uživajte u luksuznom ambijentu. Doživite vrhunsku uslugu. Prepustite se užicima bez kraja. Biser turističke ponude u biseru Jadrana. Liburnija Hotels & Villas. Doktor Vivian Aesthetics vam predstavlja. Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu uz Dr. Vivian Aesthetics kozmetičku liniju. Precision. Passion. Quality. Exquisite brilliance. And tradition. Finest jewelry making since 1971. Dorić. Klinika Svjetlost jedina je klinika u regiji koju biraju i svjetske zvijezde. Vaše oči zaslužuju samo najbolje. Klinika Svjetlost, najbolji izbor za vaše oči. Dame i gospodo, prije nego što nastavimo dalje, molim vas jedan veliki pljesak za 13 finalistica izbora Miss Universe Hrvatske. To je uvijek nekako najteži dio večeri, proglasiti dame koje idu u top 5. Njima je najlakši, najzanimljiviji, ali nije tako jednostavno. Naš stručni ocjenjivački sud dao je svoje glasove, pa je vrijeme da vidimo kojih pet dama nastavlja borbu za titulu Miss Universe Hrvatske. Pa proglasimo top 5. Molit ću da velikim pljeskom pozdravite prvu damu koja ulazi u top 5, a to je Veronika Đerek. U natjecanju i borbi za krunu Miss Universe Hrvatske je i Klaudija Krezić. Sljedeća u top 5 ulazi i Emanuela Mažar. Još su samo dva mjesta preostala u top 5, a prva dama koja će zauzeti jedno od njih je Magdalena Milošević. Nećemo častiti ni časa, nego ćemo proglasiti posljednju damu koja ulazi u top 5 i nastavlja borbu za krunu najljepše.
Molit ću velikim pljeskom pozdravite Arijanu Podgajski. Dame i gospodo, ovo je pet dama koje nastavljaju borbu za titulu Miss Universe Hrvatske. Ostalim se damama zahvaljujemo, a vi ih sve pozdravite velikim pljeskom. Večerašnje natjecanje započeli smo sa 13 dama koje su se itekako pripremale, vjerovale, željele ovo mjesto, no samo je pet mjesta u top 5, vjerovali ili ne. A o tome je odlučio naš stručni ocjenjivački sud koji će u nastavku od ovih pet dama izabrati samo jednu koja će Hrvatsku predstavljati na svjetskom izboru Miss Universe svijeta. A kako bi do tog zaključka i došli, malo ćemo olakšati, otežati i djevojkama i našem žiriju, a možda i olakšati. Vidjet ćemo, obično kažu da je to najteži dio svakog izbora ljepote, no djevojke su mi u backstage-u šapnule da je to za njih mači kašalj. A to su naravno odgovori na pitanja, no mi smo to malo preuredili ovaj dio, pa neće djevojke odgovarati na pitanja našeg stručnog ocjenjivačkog suda, nego smo i mi pripremili šest, njih je pet, ali šest tema oko kojih će se izjasniti i iznijeti svoje mišljenje. Pozivam našu Petru, pa jedan veliki pljesak za našu hostesu Petru. Petra, dobro nam došla. Što se mene tiče, Petra, ti isto može stati u finalistice tamo. Dakle, dame i gospodo, vrijeme za onaj najslađi dio, ja bih rekao. Samo ću naš cijenjeni ocjenjivački sud zamoliti da prvo poslušamo odgovore, odnosno mišljenja svih dama, a tek ćemo ih onda ocijeniti. U redu? Dakle, samo se zavalite i čućemo što dame imaju za reći. Molit ću da velikim pljeskom pozdravite Veroniku Đerek, koja će se prva izjasniti. Veronika će izvući svoju temu, pa da vidimo o čemu ćemo pričati. Pričat ćemo o pravu na izbor. Pravo na izbor je pravo svake osobe i ta osoba bi trebala postupiti po svojim osnovnim vrijednostima i načelima za koje se ona zalaže i smatra da su ispravni. Hvala. Jedan veliki pljesak za Veroniku. A idemo odmah dalje. Sljedeća koja se plasirala u top 5 je Klaudija Krezić. Klaudija, dobro mi došla. Izvuci, molim te, svoje pitanje, svoju temu. Slušam, što kažem? Mentalno zdravlje. Mm-hmm. Pa ja osobno mislim da nam je mentalno zdravlje jednako važno kao i tjelesno zdravlje. Jer ako nisi mentalno zdrav, mislim da nisi sposoban za neke osnovne životne, ajmo reći, potrebe. Mene zanima kakva je atmosfera po tom pitanju vladala u backstage-u s vama damama? Pa super, mi smo plesale, zabavljale se i baš nam je bilo super. Jedan veliki pjesak, molim vas, za Klaudiju Krezić. Hvala ti mnogo. A sljedeća će na svoju temu izlaganje dati Emanuela Mažar. Emanuela, izvoli. I za tebe jedna kovertica, možeš i, ne moraš po redu, možeš i promiješati. Kakve sam sreće. Jel da, kao sve jedno, ok. Da ćemo vidjeti. Da vidimo, Emanuela, što si ti dobila? Sloboda govora i pravo na prosvjede. Pa to možeš do sutra pričati. Ali kratki smo danas. Pa sloboda govora, svaki pojedinac ima pravo na svoje mišljenje, no svakako smatram da iskazivanje samog mišljenja trebamo pripaziti da nekog drugog ne povrijedimo i da pritom ne izazovemo još veći nered. Odnosno, prosvjedi su pozitivna stvar, ali svakako da postoje i mirniji načini rješavanja problema i dolaska do rješenja. Mi nećemo prosvjedovati večera, samo se zabavljamo. Ja se nadam. Ja veliki pljesak molim vas za Emanuelu. Hvala ti.
Kad me pogleda s ovim milim okicama, onako odmah se razmišljam. Ja veliki pljesak molim vas za Magdalenu Milošević. Ne, sad ponovi to što si rekla. Trema. Rekla je, što kažem? Promjena standarda ljepote. Smatram da su današnje djevojke, žene i ljudi, inače ljudi, jako nezadovoljni svojim izgledom, baš iz razloga što je postavljen neki krivi standard ljepote. Svi moramo biti zadovoljni svojim izgledom, sve naše mane zapravo nas čine ljepšima i eto. Čekaj, je to moguće da nisi stavila nijedan filter na Instagramu na svom, ili? Pa dobro, možda nekad. Dobro, nisi pretjerala. Nisam pretjerala. Onda dobro. Ja veliki pljesak molim vas za Magdalenu Milošević. Hvala ti mnogo. Šećer na kraju. Arijana Podgajska. Ja veliki pljesak za Arijanu, molim vas. Da se malo riješimo treme. Arijana, o čemu ćemo mi? O globalnom siromaštvu. Smatram da je globalno siromaštvo veliki problem današnjice, ali već dugi niz godina. I jedan problem koji će se teško riješiti i ne znam da li će mu ikad biti kraja, ali smatram da svaka osoba može pridonijeti tome i pomoći da ljudi imaju bolje standarde života. Ja se nadam da hoće. Ja veliki pjesak molim vas za Arijanu. Hvala ti mnogo. Petra, izvolim. Dragi naši, mi ćemo uskoro saznati i koja dama će postati Miss Universe Hrvatske, no prije toga moramo ih i ocijeniti. Kako bi dobili pobjednicu izbora Miss Universe Hrvatske za 2022. Naš stručni ocjenjivački sud mora upisati ocjene nakon ovog izlaganja na zadane, odnosno pukom srećom izvučene teme. Nadam se da je naš stručni ocjenjivački sud spreman dati svoje ocjene, da ste dobro promislili kojoj dami ćete dati najviše ocjene u ovoj kategoriji. Pa krenimo. Molit ću jedan veliki pjesak za Veroniku Đerek. Veronika, izvoli. Dok je naša Veronika korača ovom pistom, naš stručni ocjenjivački sud zabilježit će svoje bodove i u ovoj kategoriji. Hvala Veroniki. Sljedeća nam stiže Klaudija Krezić. Klaudija, izvolim. Molit ću stručni sud da upiše svoje ocjene. Hvala Klaudiji. U top 5 je bila i Emanuela Mažar. Emanuela, izvoli. Hvala sudu što su upisali svoje ocjene. Stiže nam i Magdalena Milošević. Magdalena također željno iščekuje svoje ocjene. Izvoli. I posljednja u top 5 je Arijana Podgajski. Šta ste mi zašutili? Pozdravite dame velikim pljeskom. One mi izgledaju hladne kao špricer, a ja sam napet. Uskoro ćemo proglasiti ljepoticu koja će ponijeti krunu, a mi ćemo u nastavku baciti oko na pripreme naših djevojaka, kako su one izgledale, a nakon toga još će nas jedan put rasplesati Žakovnik. We'll be right back.
leti na krilima ljubavi. Povedi me kroz plave oblake, povedi me gdje san ne prestaje. Dotaknimo zvijezde, sve je lako, kad si kraj mene. Povedi me kroz plave oblake, povedi me u nove pobjede. Dotaknimo zvijezde. Ruke se bore, sanjaj tu na mom ramenu i tiho poljubi me. A mogli bi poletjeti na krilima ljubavi. Povedi me kroz plave oblake, povedi me gdje san ne prestaje. To je društvo, ajmo malo! Dotaknimo zvijezde, sve je lako kad. Veliki pljesak za Žaka Hodeka, molim vas, raspleso nas je kao nikad. Hvala, evo tu je, evo, evo. Iza cure, sve ste pobjednice, bravo. Evo, bravo, bravo, bravo. Evo, Žak napušta samo scenu. Malo. Nalazimo se, dragi naši, u backstage-u, kao što vidite, a ovdje se napetost može rezati nožem, ja bih rekao. Ili, djevojke, vi ste hladne kao špricer, Magdalena? Ma, ne brinemo se, sve se družimo, sve smo pobjednice. Sve uživate, da, to je jako uživamo. Dobro. Mene zanima, djevojke, Emanuela, što je bilo nekako najteže u cijelom ovom izboru, ne samo večeras, nego na pripremama, što bi nekako izdvojila da ti je bilo baš huh? Pa ne bi ja rekla da je nešto bilo preteško. Sve ovo zahtijevalo je pripremu, zahtijevalo je ulaganje i želje i volje, ali smatram da je ovo jako lijepo iskustvo, sve smo se super složile i evo ovo je jedno lijepo prijateljstvo. Znači nakon izbora večeras ide part. Neki. Nego šta, jedva čekamo. Dobro. Klaudija, ti si kao i naša Ora Antonija, 1,80 m koliko? 4. Je li to prednost ili mana inače u životu? Večeras je prednost. Pa večeras, pa općenito u životu da ste me pitali možda prije 3-4 godine bi bila mana, ali sada mislim da je prednost. Nadam se da je to živi i tekako uočio, hvala ti puno. Veronika, tebe obično često pitaju zabavljaju li se bolje plavuše ili crnke? Kako je ovdje na pripremama? Pa mislim da se podrazumio. Šalim se, ne. Sve smo jednako lude i jednako se dobro provodimo. Mm-hmm. Arijana, jesi li si zapikirala pobjedu večeras ili samo dobro se zabaviti? Pa ja sam ovo sve ušla jako spontano i drago mi je da sam sudjelovala, to mi je najbitnije i ovo je jedno divno iskustvo koje bi preporučila svakome. Eto, dobro, barem ovim mladim djevojkama. Okay. Ali eto, mogu pokušati dečki, pa ćemo vidjeti što kaže iz direkcije. Okay. Ja veliki pljesak molim vas za ovih 5 dama. Dame, sretno, uskoro ćemo saznati koja će ponijeti titulu Miss Universe Hrvatske.
dragi naši, prije nego što proglasimo novu Miss Universe Hrvatske za 2022. bacit ćemo oko na proteklu godinu i to na vladavinu još uvijek aktualne Miss Universe, a to je Ora Antonija Ivanišević. Prošle godine u srpnju otputovala je u Izrael i kako mi je sama rekla, nakon brojnih peripetija od karantene do sličnih stvari, ipak uspjela stati na tu veliku pozornicu i zabljesnuti. Mi smo itekako ponosni kako nas je predstavljala i kako je uživala, a to je najvažnije. Možda se nije vratila skoro, ali za nas je pobjednica. Kako je izgledala godina dana u životu jedne Miss Universe, saznat ćemo u nastavku. Dame i gospodo, došao je i taj trenutak kada ćemo saznati koja dama će predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru Miss Universe svijeta. Samo jedna dama od ovih pet ljepotica koje su i dalje u borbi ponijeće krunu i lentu najljepše. O tome je odlučio naš stručni ocjenjivački sud i hvala vam na tome. No, prije nego što proglasimo drugu pratitelju, prvu pratitelju i naravno Miss, proglasit ćemo i damu koja je očarala sve ove kandidatkinje ovdje, a to je Miss Simpatičnosti. Pa, prije nego što to učinimo, kako bi proglasili sve dame, vrijeme je da posljednji put večeras pozdravimo još uvijek aktualnu Miss Universe Hrvatske, a to je Ora Antonija Ivanišević. Ora, izvoli. Ora, izgledaš spektakularno, a mi ćemo se baciti na posao. Vrijeme je da proglasimo Miss Simpatičnosti. Proglašenje započinjemo upravo s ovom lentom i titulom o kojoj ocjenjivački sud nije odlučivao. Miss Simpatičnosti odabrale su same natjecateljice. A srca ovih ovogodišnjih finalistica i titulu Miss Simpatičnosti osvojila je Antonella Zvonković. Lentu će Antonelli predati gospodin Jimmy Baldinini, italijanski dizajner. Evo, malo ćemo to popraviti. I cvijeće. Fiori. Hvala gospodin Baldinini i hvala našoj Miss Simpatičnosti. A vrijeme je da proglasimo i one najvažnije titule. Prije nego proglasimo ovogodišnju Miss Universe Hrvatske i naravno njezine pratitelje, čestitam još jednom i zahvaljujem svim natjecateljicama, žiriju, sponzorima, našim domaćinima, hotelu Esplanade Zagreb. Zahvaljujemo i svima koji su na bilo koji način sudjelovali u večerašnjem izboru Miss Universe Hrvatske 2022. Ora, jesmo spremni da proglasimo ove titule? Jesmo. Hoćemo krenuti od druge pratilje. Dame i gospodo, druga pratilja Miss Universe Hrvatske za 2022. je
Veronika Đerek. Čestitke, ostani malo Veronika, samo da ti dodijelimo sve pripadajuće. Lentu će ti uručiti gospodin Rino Pavlov, direktor Nova Rentakara, izvolite. E, tako. I cvijeće za našu Veroniku, drugu pratilju Miss Universe. U slučaju da Miss Universe Hrvatske iz bilo kojeg razloga ne može obavljati svoje dužnosti, njezine dužnosti preuzima, naravno, prva pratilja. A prva pratilja Miss Universe Hrvatske za 2022. je Klaudija Krezić. Čestitke Klaudiji, lentu će prvoj pratilji predati doktorica Vivian Jurković, vlasnica Vivian's Aesthetic. I cvijeće, molim vas. Tri dame, tri nade, tri snova, a samo jedno mjesto na prijestolju. Koja će dama postati Miss Universe Hrvatske za 2022. Pa saznajmo. Miss Universe Hrvatske za 2022. je Arijana Podgajski. Dame i gospode, imamo novu Miss Universe. Evo ga, stigla je već lenta, gospodin Krešimir Gabrić iz klinike Svjetlost. Ora. Krunu Zlatar Nedodić predat će joj Ora Antonija Ivanišević. Evo ga, bravo. Dame i gospodo, molit ću jednim velikim pljeskom pozdravite novu Miss Universe Hrvatske, a to je Arijana Podgajski. Molim gospodina Zorana Baraca, direktora Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, da našoj pobjednici preda glavnu nagradu, to je stipendija na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Pa čestitke. Hvala vam mnogo. Sada ćemo zamoliti i drugu pratilju i prvu pratilju za jednu ovakvu zajedničku fotografiju, za uspomenu i dugo sjećanje. Dragi naši, molim vas jedan veliki pljesak za ove dame. Nije im bilo jednostavno, ali osmjesi na njihovim licima govore mnogo. Hvala svim djevojkama koje su se natjecale. Ora Antonija, hvala tebi mnogo. Hvala vama, dragi naši gledatelji, dragi naši gosti ovdje u hotelu Esplanade. Mi našoj pobjednici Arijani želimo mnogo sreće i uspjeha, ne samo na svjetskom izboru, nego i u životu. A vama se zahvaljujemo što ste bili s nama. I ako ne prije, vidimo se do godine. Hvala vam mnogo i ugodan ostatak večera. We'll be right back.